Kupreški radio. Vijesti. Poštovani cijenjeni slušatelji, u današnjim vijestima Kupreškog radija poslušajte. Općinski načelnik Zdravko Mioči i pročelnik Gorske službe spašavanja stanice Tomislavgrad Ivan Bebek potpisali su ugovor o međusobnim pravima i obvezama. Taekwondo u Kupresu polaganje učeničkih pojaseva. Danas počinju izborni dani za Europski parlament. Većina birališta otvara se u nedjelju. U pucnjavi u Brčkom ranjen policajac. Porezni obveznici u federaciji u 5 mjeseci ove godine uplatili 3,3 milijarde maraka javnih prihoda. Dana 5. svibnja 2024. godine općinski načelnik Zdravko Mioči i pročelnik Gorske službe spašavanja stanice Tomislavgrad Ivan Bebek potpisali su ugovor o međusobnim pravima i obvezama. GSS stanice Tomislavgrad sukladno ugovoru se obvezala pružiti svu pomoć u slučaju potrebe zaštite i spašavanja stanovništva naše općine sukladno zapovjedima općinskog stožera civilne zaštite. Prošloga tjedna u taekwondo klubu Šujica održalo se polaganje za učeničke pojasove. Veći dio kluba Kupreški vitezovi stekao je nove vještine. Posebnost borbenih sportova, pa tako i taekwondoa, je što učenici prolaze kroz jednogodišnje ili dvogodišnje provjere polaganja za pojaseve. U taekwondou postoji 9 učeničkih zvanja, odnosno pojaseva, koje svaki član može zaslužiti svojim kontinuiranim napretkom i jednog dana postati majstor taekwondoa, to jest nositelj crnog pojasa. Polaganje za pojaseve zamišljeno je kao ogledni sat u kojem djeca pokazuju što se naučila, a sastoji se od uvodnog dijela, pokazivanja ručnih i nožnih taekwondo tehnika, testova brzine, koordinacije, snage i fleksibilnosti primjerenih njihovom uzrastu. Otvaranjem birališta u Nizozemskoj danas službeno započinju izbori za Europski parlament koji će trajati do nedjelje 9. lipnja, kada će se izbori provesti u većini država članica Europske unije. Oko 370 milijuna birača u 27 država članica Europske unije ima pravo birati 720 zastupnika za Europski parlament. Sutra će na birališta izaći građani Irske i Češke, dok će se 8. lipnja izbori održati u Latviji, Malti, Slovačkoj i Italiji. U Češkoj i Italiji izbori će trajati 2 dana. Većina država izbore će održati u nedjelju 9. lipnja, uključujući i Hrvatsku. Iako nije država članica Europske unije, hrvatski državljani u Bosni i Hercegovini također će u nedjelju moći birati hrvatske zastupnike za Europski parlament. U Brčkom je jutros došlo do pucnjave u kojoj je, prema neslužbenim informacijama, ranjen pripadnik policije Brčko distrikta, a koji je nakon tog prevezen u sveučilišno klinički centar Tuzla. Kako prenose mediji, sve se odigralo u brčanskom naselju Brod, a do pucnjave je došlo ispred doma zdravlja, gdje je, prema riječima očevidaca, nakon fizičkog kontakta pucano na automobilu kojem se nalazio policajac. Porezni obveznici u Federaciji Bosne i Hercegovine u razdoblju siječanj-svibanj 2024. godine uplatili su 3 milijarde 309 miliona i 495 tisuća javnih prihoda, što je u odnosu na siječanj-svibanj 2023. godine više za 9,19% priopćeno iz Porezne uprave Federacije. Struktura javnih prihoda za razdoblje siječanj-svibanj 2024. godine je sljedeća. Porez na dobit i zaostali prihodi od poreza na dobit, porez na dohodak i zaostali prihodi od poreza fizičkih osoba naplaćeni su u iznosu od 319 miliona 591 tisuću, potom porez na promet nepokretnosti i prava naplaćeni u iznosu od 37 miliona i 304 tisuće,
a porez na imovinu, nasljeđe i poklon u iznosu od 27.313.489 maraka. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.